glazbene škole Đurđevac i Centra za kulturu. Sve vas lijepo pozdravljamo. Večerašnji mali koncert naših mladih glazbenika i mladih nada je pred vama. Puno smo se trudili u ove 3 godine, jest da je to malo, mi smo zapravo početnici, ali hvala vam što ste došli. Nemojte gledati svaku grešku, to je nekima čak i prvi nastup, zato hvala što ste ovdje, podržite ih. Ovo su naši mladi glazbenici koji su evo nositelji kulture našega grada, budući nositelji. Hvala lijepo, uživajte u koncertu. Bom,
Očekujemo.